Borša je jedna od onih trgovina u gradu kojima se uvijek rado vraćamo. Trude se ovdje biti drugačiji, zanimljivi i pristupačni, a mi vam danas predstavljamo novu kolekciju. U Borši nudimo veliki asortiman kožne galanterije, torbi. Neki od vodećih brendova su nam Bridge, Ripani, Hilbury i Kimberly kao muški dio asortimana. Također možete pronaći ovdje razne modne dodatke poput broševa, nakita, ogrlica. S dolaskom toplih dana pripremili smo torbe za plažu, cekere i kao novitet pareo. A Boršu bi svakako trebalo posjetiti tijekom svibnja, jer peti mjesec je njihov rođendanski mjesec. Organizirali smo nagradnu igru gdje svaki kupac ostvaruje pravo na sudjelovanje i mogućnost osvajanja vrijednih nagrada, te smo pripremili zanimljive popuste. Popustima je uvijek teško odoljeti, a Borši želimo sretan rođendan i još puno uspješnih godina.